skupštine završili nakon 1 sat u noći, pa mi oprostite ako neće biti toliko elokventno. Pri svega, evo, pozdravljam gospođu Pičinka, ravnateljicu dječjeg vrtića Sesvete, koja ima čak 6, kao što ste čuli, područnih objekata dječjeg vrtića Sesvete. Ovo će biti 7. I sa ovih 50-ak djece u 4, dvije vrtičke skupine i dvije jasličke skupine, bit će preko 700 djece unutar ovog dječjeg vrtića Sesvete. Bitan nam je i simbolički ovaj objekt, područni objekt dječjeg vrtića, zato što znate da je ovdje bio i ovdje na neki način bio središte, na neki način i potresa, onog nemilog gradskog zagrebačkog, odnosno epicentar koji je bio blizu. S druge strane, ovo je vrtić o kojem se govorilo godinama, pa čak rekao bih i desetljećima. Mi smo odvojili novac u proračunu ove godine za ovaj dječji vrtić unatoč cijeloj financijskoj situaciji. Nadamo se da ćemo uspjeti moguće i refundirati dio tog novca iz europskih fondova, ali u svakom slučaju taj objekt ide. Čuli ste da će biti gotov već u 6 mjeseci. Važno. Dakle, kao što je rečeno, radi se o vrtiću, o zgradi za 50-ak djece od 2+2, odnosno 2 jasličke i 2 vrtičke skupine. I kao što možete vidjeti na prikazima iza mene, lijevo na prostornom prikazu, radi se o jednom vrlo lijepom, ja bih rekao, decentno oblikovanom objektu. Prizemlje i jedan kat koji će se vrlo lijepo uklopiti u ovaj ambijent i u ovo mjerilo. Na desnoj strani možete vidjeti dva tlocrta iz kojih se razaznaje da se radi o zgradi L oblika, koja u onom kraćem dijelu svoje L forme ima takozvani prostor više svrha, prostor više namjena, dvoetažni prostor u kojem će se održavati razne aktivnosti, dakle vježbanje djece, priredbe i tako dalje. Nije jasno, stavljati će 5 puta. Pa gledajte, se probimo, ali najviše uvijek. Ako se vi hoćete da je ok. Da. Smo spremni onda. Možemo početi. Da. A protokolarno? Sam predite, pa neću pati koliko na to. Niko, da. Ajmo mi, ajmo mi da radim. Još najviše tebi to što me sutra ostavljenje izložbe. Onda imamo moravče, vatrogasna vozila, smo kupili CDVD moravčića, tako da ćemo postati. Pa to imate u nedelju? Ha? Pa imate u nedelju? Subotu i jutru. I gdje smo zašli? Moje prvo je